Pitaju me ljudi da li znam što govorim kad molim ili kad pjevam ili kad božanskom riječu spomenem Elim, Elah, Elah, Adonai. Blagoslovljeno ime Gospodnje, ovaj preljepi grad, naša Marija, Santa Marija. I nisam ni sjeo na ovoj našoj splitskoj Nojni arci, na jednom posebnom ulazu, 3 su ulaza, a pjesma je počela teći. Sul mare spalato, nostra Maria, el suo capitan, nostra Lucia, e mia amore, fila velika, nostra butiga, nostra botega. Znači ne mogu puno, ali kad dignem glas, to nisam ja, to je valjda milost Duha Svetoga. I zato kaže El mare lucita, nostra catena, Santa Lucia, Sveta Luce. Kaže, nikad izgubljen. 25.000 članova Optike Gvozdanović čeka veliki povratak. Ili veliko oko koje sve gleda. Dobar posao jutros, naš kapetan dobeja jedne očale puta 3. A za svaki slučaj idemo po 4. očale. A 4. očale su došle iz daleke Vojvodine. Vojvođanska Hrvatica. Daleke, 91. ili 2. I evropska plaća u balkanskom loncu. Dobro, sve je dobro što se dobro svrši. I zato kažemo, uvijek je dobro dati savjet. Kad možeš dati savjet i primiti savjet od onoga koji zna dati dobar savjet. Ovo je grad pjesme, vrijeme je festivala Splita. A upravo danas došlo mi jedno nadahnuće. Kaže, ekskluzivni koncert Hana Huljić i Federico Vincenzo. Od staroga Huljića kćer. Specijalno za grad Split. Normalno, scenariju je već Bog napisao. Mi smo primili samo dio informacije, dio je kod našega gospodina Huljića. Dio je kod ostalih estradnih zvijezda koji će pratiti ovaj koncert za glavnu djecu Afrike. Gdje Split će biti dio jedne velikog prstena ljubavi. Jer ovdje se ljudi kupaju. A sa druge strane planete djeca umiru. I zato nećemo ići dalje, a da ne spomenimo nevolje koje nas mogu čekati. I zato pričamo o ljubavi. Pričamo o ljubavi i dobroti koja pokreće sve lance ljubavi. Santa Lucia, Santa... Poziv žutoj rasi, poziv crvenoj rasi, poziv Baracka Obami da dođu u baraku Vinka Gvozdanovića Ivana Pavla II u najnoviju optiku na Braču, Art Camp Atelje Priroda. Normalno, ne zna se ko je vlasnik, ali Gvozdanović je u posjedu. Ima adresu Kralja Zvonimira 22. Vjerujemo u skoru legalizacije i obrta na toj lokaciji. Znači da po prvi put Vinko Gvozdanović i njegova obitelj ima svoj maleni poslovni prostor da ne plaća najam. Sve ovo zbiva se
na Hrvatskoj Novinoj Arci, gdje vidimo Split, gdje ljudi zarađuju novce. A ljudi koji su zatvoreni, zaključani u problemima, u dužničkom ropstvu od ovog sustava koji je napravio mnoštvo kriminalaca, kojeg je napravilo mnoštvo kriminalaca, od kojih velika većina ne odgovara. Od onih koji su pljačkali ovu državu dok su jedni stvarali. Od onih koji su iskoristili pretvorbe novca i na krvi nevinih postali bogataši. Vrijeme je da se odreknu dijela svoga bogatstva. Za kvalitetne proizvode, za inovativne ideje, za nekoga kome će platiti mali dio kolača pod vodstvom kapetana, jer bit će što bude volja Božja. Htio sam da u jednom detalju bude zabilježeno da se nebo služi mnogim znakovima. Pjesma je jedna od njih, a pjesma Anđela je znak po kojemu će biti prepoznati sluge Božje. Mir sa vama, mir Splitu, mir turistima, mir Europi, mir svijetu. Pozdrav, Federico Vicenzo. Presveto trojstvo bdije nad nama. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Idemo u miru. U Međugorje zase. Santa Lucia, Santa Lucia. Sveta Luce moli za sve optičare svijeta da rade pošteno, da dobro izmjere razmak zjenica, da kvalitetno naprave naočale i da krenu u zajedničku kampanju sa Vinkom Gvozdanovićem u projekt koji je on nekad davno od 1993. do 1998. uložio više od 400.000 maraka. A to je projekt protiv gotovih naočala iz apoteka koji uništavaju ljudske oči i vid. Amen, aleluja. Još jednom, u ime Otca i Sina i Duha. Oprosti kapetane, ovo sam morao ubaciti jer tu smo dali 5 godina svog života. Putovali cijelom Hrvatskom, imali hrvatski izvozni proizvod, dobili zlatnu medalju za inovaciju kao obrtnik i poduzetnik. I vrijeme je da se ovi materializiramo, da malo počnu leteti oni orlići, eurići, kapitalci, mogu i koje one od 1000 kuna i tako dalje, jer vrijeme je rada, a odgovarat ćemo za svoje talente ako ih ne usmjerimo ka dobro. Još jednom, Bogu hvala i slava. Amen, aleluja.